Zanima li te koliko stvarno dobro govoriš engleski? Onda te pozivam da dođeš na Zoom konzultaciju od samo pola sata. Prijavni link je gore u tekstu. Radit ćemo ti i ja zajedno, 1 na 1, vrlo kratko. Voljela bih da mi ispričaš što je to što te rastužuje, frustrira u vezi engleskog, stalno ti je nekakav kamen spoticanja, da li si možda zapala u neku rupu pa ne možeš dalje, ne znaš dalje kako sama, ali isto tako voljela bih da se malo hrabriš i kažeš mi par pojedinosti o sebi na engleskom, čisto da te mogu čuti i steći bolji dojam, naravno ako ti to nije prevelik izazov i izlazak iz zone ugode. Žene s kojima sam prošli tjedan razgovarala, recimo pričale su mi kako su provele svoj dan na engleskom, ja sam potom bilježila što su mi govorile i onda sam im dala prijedloge za poboljšanje njihovih rečenica. I to je to, ništa strašno, samo pola sata. Dobro je za tebe da čuješ neke nove smjernice, da dobiješ nove upute i da, evo, kako god da ti mogu bolje služiti ili pomoći, tu sam, pa se predbilježi i dođi. Termini ovaj tjedan su od utorka do subote i to poglavito popodnevni i večernji, da i tebi i meni bolje služe. Evo, dođi i vidimo se. Bog!